naši konji u Don Quijotu imaju puno uloga. Za maženje, za jahanje, za šetnju kroz šumu, naravno za terapije, za proizvodnju gnojiva za naš ekovrt, ali od sada su naši konji i ambasadori nenasilja. Don Quijote je započeo projekt kojeg sufinancira Ministarstvo znanosti, obrazovanja i mladih s gotovo 33.000 eura, a ukupna vrijednost projekta je oko 46.000. Zajedno s udrugom KAS iz Siska i Centrom za odgoj i obrazovanje Slava Raška iz Zagreba, u sljedećih 2 godine želimo smanjiti nasilje među mladima, pomoći u razvijanju emocionalne inteligencije i empatije, potaknuti nenasilno rješavanje sukoba i timski rad, te povećati uključivanje mladih s teškoćama u razvoju u našu zajednicu. Kako? Pa pripremamo 15 jednodnevnih radionica, edukativnu kampanju, dan otvorenih vrata, te priručnik za provedbu edutainment programa. To je kao edukacija plus entertainment, zabava, dost fora. Sudjeluju 75 srednjoškolaca iz Zagreba i Siska, 20 mladih iz potresom pogođenih područja i ruralnog dijela Sisačko-moslavačke županije, 35 mladih s teškoćama u razvoju i naravno svi vi koji nas pratite i podržavate dolaskom na naše imanje. Hvala vam na tome. Pročitajte više o našem projektu online na Don Quijote.hr i vidimo se uskoro na jednom od naših evenata.